Gospodin Marić prazni vodu iz bazena s 3 crpke. Pražnjenje traje 4 sata i 24 minute. Koliko mu je crpki potrebno ako želi cijeli bazen isprazniti za najviše 2 sata? Definirajmo da je x broj crpki, a y vrijeme pražnjenja. 4 sata i 24 minute. Koliko mu je crpki potrebno ako želi cijeli bazen isprazniti za najviše 2 sata? Y je 2 sata, a x broj crpki ne znam. Iz teksta zaključujemo da je riječ o obrnutoj proporcionalnosti, ali prije početka računanja 4 sata i 24 minute ću pretvoriti u sate.